U posljednjih nekoliko godina zaživjele su potpuno nove ideje kao što su meta svijet, web treće generacije, NFT-evi, decentralizirane financijske usluge i autonomne organizacije. Skoro svaka od tih ideja na neki način je povezana s Ethereumom nad kojim se grade takve aplikacije. Dana 16. rujna dogodit će se veliko spajanje ili merge. U ovom videu ću kratko objasniti što nam donosi ta druga faza Ethereuma 2.0 i što sve korisnici trebaju ili ne trebaju činiti tokom Ethereum spajanja. Ethereum merge se smatra jednim od najvećih događaja u kripto svijetu koji će promijeniti jedan od najvećih ekosustava, naravno Ethereum. Takozvano spajanje ili merge je pridruživanje glavne mreže Ethereuma Proof of Stake sustavu koji koordinira Beacon Chain. Budući da će se desiti prijelaz navedenog ekosustava s Proof of Work na Proof of Stake, smanjit će njegovu potrošnju energije i povećati pouzdanost na velikom broju računala. Budući da će ova promjena Ethereumu olakšati upravljanje transakcijama i drugim značajkama, mogla bi imati neke negativne utjecaje. Jedan od njih je i nagovještaj kraja rudarenju i rudarima, koji će nakon spajanja gotovo postati beskorisni. Druge promjene mogle bi uključivati utjecaje na novčanike i osobnu imovinu korisnika, ali šanse da se to dogodi su jako male ili gotovo nikakve. Na forumima i raznim člancima sam primijetio da većina ljudi preuveličava i pogrešno shvaća što će se zapravo desiti nakon Ethereum spajanja i volio bih da riješimo te zablude. Zabluda broj 1 je spajanje će smanjiti naknade transakcija. To je potpuno netočno. Spajanje je promjena mehanizma konsenzusa, a ne proširenje kapaciteta mreže i neće rezultirati nižim naknadama za transakcije. Zabluda broj 2. Transakcije će biti znatno brže nakon spajanja. To je isto netočno. Iako postoje neke male promjene, brzina transakcija će uglavnom ostati ista. Zabluda broj 3. Očekuje se da će se godišnja postotna stopa stekanja ili APR utrostručiti nakon spajanja. To je isto netočno. Najnovije procjene predviđaju povećanje godišnje postotne stope nakon spajanja za 50%, a ne za 200%. I četvrta zabluda, spajanje će rezultirati zastojem na ETH blockchainu. To je isto netočno, nadogradnja spajanja osmišljena je za prijelaz na Proof of Stake bez prekida rada. Da pređemo sad na ono što će se stvarno desiti nakon spajanja Ethereuma. Spajanje Ethereuma sa sobom će donijeti nekoliko promjena, a najbitnije od njih je to da će biti manje validatora, čime će se potrošnja energije smanjiti za 99,95%. Prvi korak spajanja uspješno je dovršen 6. rujna, dok se za drugi korak očekuje da će biti dovršen 16. rujna. Posljednjih nekoliko tjedana, ako ste pratili, mogli ste primijetiti velike fluktuacije vrijednosti Ethereuma i Ethereum klasika. Neki stručnjaci predviđaju da će Ethereum uzletjeti i da će njegova cijena strahovito porasti nakon spajanja. Drugi tvrde da će spajanje Ethereuma srušiti njegove cijene. Različite tvrdnje u vezi sa spajanjem Ethereuma jako zbunjuju investitore. Ono što je najbitnije je to da će spajanje poboljšati sigurnost mreže, održivost i skalabilnost. Najčešće pitanje korisnika prije spajanja Ethereuma je što da radim, da li da prodam svoje ETH tokene ili da ih još nadokupim. Naravno, postoji mogućnost rizika da će cijena Ethereuma pasti, međutim više izgledna opcija je da će se desiti zdrava tranzicija Ethereuma i da neće utjecati previše na cijenu samog ETH-a. Po mom mišljenju, najsigurnija od dostupnih opcija je ne činiti ništa i čekati završetak procesa prijelaza. Kako korisnici nemaju nikakve veze sa spajanjem, ne moraju biti spremni na isto. Na Binance stranici su jako dali do znanja da spajanje neće utjecati na sredstva vlasnika. Sva će se sredstva prenijeti nakon spajanja, a Ether će se i dalje pojavljivati kao ETH na korisničkim novčanicima. Jedina stvar koja će se desiti je to da će Binance pauzirati pologe isplate ETH-a dok spajanje ne završi, znači samo u kratkom periodu između 14. i 16. rujna. Evo, to bi bilo sve za ovaj kratki video. Ako bi voljeli još nešto nadodati na ovu temu, slobodno se izjasnite u komentarima. Hvala vam što ste gledali i vidimo se u idućem videu. Lijep pozdrav!